večer, dobrodošli u Newsflash Glas Amerike na hrvatskom jeziku. Iz emisije izdvajamo. O isplati milijuna i milijuna dolara direktorima američke korporacije AIG, što je razgnjevilo američku javnost, danas se raspravlja i na Capitol Hillu. Edward Liddy, direktor posrnulog američkog osiguravateljskog diva AIG, suočio se s gnjevom zakonodavaca na Capitol Hillu zbog odluke uprave tvrtke da čelnim ljudima isplati 165 milijuna dolara nagradnih bonusa. Vlada je sanirala AIG sa 170 milijardi dolara, tako da su poreski obveznici sada vlasnici 80% te kompanije. Zakonodavci tvrde kako su čelnici AIG-a trebali dobiti otkaz, a ne nagradu. Inače, Edwarda Liddya je na dužnost čelnika uprave AIG-a postavila vlada u rujnu prošle godine. Članovi kongresa tvrde da će po hitnom postupku donijeti zakon kojim bi se oporezovali nagradni bonusi direktora. Procjenjuje se da bi se time povratilo 90% isplaćenih sredstava u ovom slučaju. Brojne američke banke počele su vraćati sredstva savezne vlade odobrena za stabilizaciju financijskog sektora. Primjerice, jedna banka iz San Rafaela u Kaliforniji vratit će Ministarstvo financija 28 milijuna dolara. Savezna vlada poticala je banke da uporabe novac, a kasnije je, kako kažu u financijskim institucijama, postavila niz uvjeta kojim nisu prihvatljivi, uključujući zabranu isplate nagradnih bonusa i povišica. U ovim bankama kažu da se novac ne može jednostavno vratiti, nego im vlada treba odobriti takav zahtjev. New York Times javlja da predsjednik Obama i njegovi savjetnici za nacionalnu sigurnost razmatraju proširenje tajnih operacija protiv Talibana i drugih ekstremista u Pakistanu. Prema navodima Timesa, savjetnici žele da predsjednik Obama zadrži naređenje bivšeg predsjednika Georgea Busha o raketnim napadima bespilotnih letjelica u plemenskim područjima. Pakistanski dužnosnici inzistiraju da su takvi napadi kontraproduktivni. Američka vlada razvija i novu strategiju za nošenje s rastućim nasiljem narkokartela u pograničnom području Meksika. Na raspravi u kongresu jedan američki časnik izjavio je da bi plan mogao uključiti aktivnosti pravosudnih organa, policije te vojske. Demokratski senator Richard Durbin izjavio je da meksički narkokarteli predstavljaju izravnu prijetnju Sjedinjenim Državama. Prema podacima koje je iznio, ti karteli sada su povezani s kriminalnim bandama u 230 američkih gradova, a prije dvije godine u 50 gradova. Bivši predsjednik George Bush održao je prvi javni govor od kada je napustio dužnost. 43. američki predsjednik izabrao je Calgary u Kanadi, gdje je oko 1500 poslovnih čelnika platilo oko 400 dolara za ručak i priliku za razgovor s nekadašnjim američkim čelnikom. George Bush je u 40-minutnom govoru pokrio razne teme, od novog predsjednika Baracka Obame, svoje supruge i roditelja, pa do njegovog škotskog terijera Barnija. Bivši je predsjednik poželio uspjeh svom nasljedniku u Bijeloj kući kazavši da ukoliko Barack Obama ikada bude trebao njegovu pomoć, može ga pozvati u svakom trenutku. Prvi javni nastup predsjednika Busha od odlaska iz Bijele kuće izazvao je i prosvjede nekih Kanađana koji su kazali da mu nije trebalo dopustiti dolazak u njihovu zemlju. Nakon 146 godina izlaženja jučer je tiskano posljednje izdanje The Seattle Post-Intelligencera, dnevnika koji je postao najnovija žrtva medijskog sektora u kolapsu. List koji je počeo izlaziti kad je u Seattleu živjelo svega 150 ljudi, otpustit će 167 djelatnika i u buduće će izlaziti jedino na internetu. Isplativost ovakvog novog modela poslovanja prate brojni američki dnevnici kojima također prijeti bankrot. Jedan od načina štednje je okupljanje svih novinarskih snaga pod istim krovom. 5 dnevnika iz New Jerseya i New Yorka odlučilo je dijeliti tekstove. Izdavači novina žele da Kongres modificira zakon protiv poslovnog monopola kako bi dnevnici koji izlaze u istom gradu mogli primijeniti ovakav model. Britanska glumica Natasha Richardson nalazi se u kritičnom stanju u bolnici u New Yorku nakon skijaške nesreće u Kanadi u ponedjeljak. 45-godišnjoj glumici pozlilo je nedugo nakon pada na stazi za skijaše početnike gdje se nalazila u pratnji instruktora. Richardson u trenutku pada, koji prema očevicima nije izgledao opasno, nije nosila zaštitnu kacigu. To je bilo sve za večeras iz Washingtona. Hvala na pozornosti i ugodan vam večer.